prostorijama Centra za posjetitelje Tvrđa u Osijeku održana je završna konferencija projekta Satelit Foto et Agro, primjena dostupnih online servisa satelitskih fotografija u okviru mogućnosti i potreba domaćih proizvođača hrane. Projekt je provodio informacijski sustav Agroklub zajedno sa Centrom primijenjenih bioznanosti Osijek, javnom ustanovom Županijskom razvojnom agencijom Osječko-baranjske županije te poljoprivrednim proizvođačima u sklopu mjere 16 programa ruralnog razvoja. Satelit Foto et Agro imao je za cilj identificirati najprihvatljivija online rješenja koja se baziraju na korištenju satelitskih snimki te ih primijeniti u procesima proizvodnje hrane, posebice u ratarstvu, voćarstvu i vinogradarstvu. Tijekom trajanja projekta testirano je preko 50 različitih online sustava satelitskih snimki koji su prigodni za primjenu u agrarne svrhe, te je objavljen niz članaka koji poljoprivrednicima približavaju tehnologiju satelitskih snimki. Primjerice, način njihova funkcioniranja, načine primjene, koncept izračuna vegetacijskog indeksa, kao i mogućnosti obrade i primjene podataka i rezultata u konkretne svrhe, promovirajući na taj način primjenu novih tehnologija u modernizaciji agrarne proizvodnje. Prezentirali smo rezultate projekta Satelit Foto et Agro, u kojem smo kroz 33 mjeseca trajanja testirali najrazličitije online servise koji se bave primjenom satelitskih tehnologija u proizvodnji hrane. Imali smo unutar operativne skupine koja je provodila projekt i znanstvenike i poljoprivrednike iz više područja poljoprivredne proizvodnje. Imali smo podršku Županijske razvojne agencije Osječko-baranjske županije i mi iz Agrokluba smo vodili projekt i ajmo reći davali tu tehničku notu samom projektu. Testirali smo, ja sad ne znam točan broj, ali mislim možda preko 50 različitih rješenja koji se dotiču te tematike, da bi sveli njih 15 u finalni izbor, s koji smo malo detaljnije onda evaluirali. Posljedično, nakon evaluacije znanstvenika i poljoprivrednika, došli smo do 5 odabranih, za koje smatramo da danas mogu pomoći poljoprivrednim proizvođačima u svakodnevnim aktivnostima. Naravno, mogućnosti primjene su brojne, one su možda i lakše primjenjuje na velikim gospodarstvima, ali ima čitav niz benefita i za manje proizvođače koji imaju suvremenu mehanizaciju, dakle koji mogu primijeniti principe varijabilne primjene i pesticida i gnojiva, koji mogu iskoristiti tu vrstu informacija koje sa satelita dobivaju. Perspektive ovih tehnologija rastu sa uvođenjem drugih ICT rješenja u primjenu, pa tako ako uparimo te satelitske fotografije recimo sa prognostičkim modelima gdje dobijamo nekakve meta informacije, ili sa druge strane ako imamo određene IoT senzore na tlu, dobijamo višestruko veću vrijednost tih podataka. I ja vjerujem da je perspektiva ovih tehnologija u jednom srednjoročnom razdoblju vrlo visoka, da će sve veći i veći broj subjekata naći prije svega možda i ekonomsku računicu, pošto dio tih rješenja i ima svoju cijenu, da će ih integrirati u svoje poslovanje i da će samim time izvući benefite za svoje gospodarstvo. Ukupna vrijednost samog projekta iznosila je 194.619 eura, a isti se provodio od 1. siječnja 2021. do 30. rujna 2023. godine. Projekt je financiran kroz Europski poljoprivredni fond za ruralni razvoj Europa ulaže u ruralna područja kroz program ruralnog razvoja 2014. – 2020. godina.